draga braćo i sestre, Crnogorci i Crnogorke, danas u Svetu nedjelju smo se okupili da liturgijski se u zajednici pričestimo i budemo jedno sa Bogom, da svoje misli, svoje osjećanja i svoje molitve pošaljemo Bogu i njegovim svetiteljima. Među prvima našem svetom Petru Cetinskome, koji u našem Cetinskom manastiru stoljećima blagosilja Crnogorce, drži ih na okupu i čuva. U nekim molitvama i mislima govorimo da Gospod treba da sačuva naše misli, naše osjećanja i da uvijek težimo onome dobru što je u nama. Da ne brinemo toliko o materijalnim stvarima, da ne brinemo što ćemo obući ili što ćemo jesti ili gdje ćemo poći, nego da vidimo šta to u nama obitava. Je li to ljubav prema drugome čovjeku, ljubav prema podrodici, prema domovini i prema vječnim vrijednostima koje će ostati i posle nas, kada nestanemo iz ovog zemaljskog života. Ta ljubav koju teolozi definišu kao Bog je nešto što nas pokreće i nešto što je neuništivo. A to je istina. Bog naš je neuništiv, kao što je naša ljubav prema njemu neuništiva. Treba nam vremena i truda, kao danas, Bogu hvala, da što većem broju posjećujemo svoje crkve, da budemo jedna zajednica koja će uvijek biti spremna da pomogne svakome od nas kada smo u nevolji. Naše svještenstvo, naš mitropolit i mi svi se trudimo decenijama da budemo svima vama na usluzi. Nadam se da to crnogorski narod vidi i prepoznaje. U ovim danima turbulentnim, kada sve napada na nas, na naše biće, na naše dostojanstvo, porijeklo i na sve ono što su bili naši preci, što smo mi i što će biti potomci crnogorski, moramo sa veoma pažljivo sagledati i što kažu biti mudri kao zmije, a bezazleni kao golubovi. Jer puno toga je okrenuto protiv nas, protiv naše Crne Gore, protiv naše Cetinje. I događanja prije 7 dana su dokazala da je ovaj narod svjestan sebe, svoga postojanja, svoga hrišćanskog porijekla i svetosti koju je pronio kroz naš grad Cetinje, prijestolni i kroz svu Crnu Goru. Prvo sveti Ivan Crnojević, a posle toga utvrdio na ovom tvrdom kamenu i postavio sveti Petar Cetinski, čijim molitvama i čijem amanitu, od kojeg se amanita nikad nećemo odreći. Da čuvamo Crnu Goru, da čuvamo Crnogorce i svakog građanina u ovoj zemlji i svakog čovjeka koji dobro misli o ovoj zemlji. Neka bi Gospod Bog, njegova sila, sveti Petar Cetinski i svi sveti dali nam snage, moći i ljubavi da pobjedimo sve nasrtaje na nas. Neka vas Bog čuva i blagoslovi. Amin. Mnoga je ljeta